Osnivač Dustre i donedavno prvi komunalac grada nije dugo bio nezaposlen. Novo radno mjesto Ragužu i nije tako novo. Mogu reći da sam upoznat sa radom same Luke, s obzirom da sam nekih dvije godine bio predsjednik nadzornog odbora Luke Dubrovnik i zajedno sa ostalim članovima krojio samu sudbinu Luke, da su se odluke donosile dobro i ono što najvažnije je reći da Luka Dubrovnik jedino može biti uspješna ako zajedno sa lučkom upravom, koja je na neki način nadležna, budu donosili zajedničke odluke u korist i lučke uprave i Luke Dubrovnika, što u konačnici znači i građana grada Dubrovnika. Neizbježna tema kada je riječ i o Luci i o gradu je sudbina terminala u Gružu, koji je bio najavljivan kao jedna od strateških investicija i na državnoj razini. Upravno vijeće Lučke uprave Dubrovnik je donijelo odluku o raskidu predugovora sa tursko-francuskim konzorcijem i to je ono što nas sigurno veseli, jer svaki drugi scenarij bi bio vrlo težak za samu Luku Dubrovnik, jer smatramo da imamo i želju i volju i moć kako bi Luka Dubrovnik mogla biti nositelj tog samog projekta u budućnosti. Prihod Luke kao gospodarskog subjekta i prihvatne stanice je stabilan, a novi zamjenik iznio je planove kako unaprijediti poslovanje. Luka uvijek može razmišljati o daljnim povećanjima daljnjih prihoda, to su ovdje uglavnom najveći 70 do 80% prihoda spada na privid i odvod brodova, na skladištenje, na odvod otpada, na voda za strane brodove i tako dalje, a ono što u budućnosti možemo sigurno razmišljati je to kupnja određenih i brodova, zašto Luka ne bi prevozila i putnike sa samog područja Luke prema Pilama i kopnenim putem, a naravno i morskim, što bi trebalo biti logično, tako da ćemo sigurno u tom smislu gledati što napraviti u budućnosti. Novo radno mjesto po mnogo čemu se razlikuje od radnog mjesta zamjenika gradonačelnika, a u jednu ruku posao je možda i lakši. Mogu reći da se razlikuje po tome što je zamjenik gradonačelnika znači biti zadužen za 101 stvar na području grada Dubrovnika, ovdje ipak ste usko vezani uz ono što se tiče same luke i lučkog područja, tako da je uvelike je i na neki način lakše, jer se bavite samo onim za što ste direktno zaduženi, dok ste kao zamjenik zaduženi pogotovo za komunalne poslove, zaduženi za sve ono što što se događa u gradu Dubrovniku, jer sve spada pod neku komunalu. Dubrovnik je pomorski grad, a dobro je da Luka u planovima nove administracije kotira visoko.